Pratit ćemo sve detalje oko PISA testova, odjeka štrajka, ali nastavka predizborne kampanje danas završava onaj rok u kojem kandidati trebaju prikupiti 10.000 potpisa. Još jedna tema ovih dana otvorena, zanimljiva, a otvorena je u Srbiji. O svemu tome razgovaramo sa Antom Leticom iz Instituta za istraživanje hibridnih sukoba i bivšim djelatnikom hrvatskih obavještajnih službi. Dobar vam dan, dobrodošli. Dobar dan. Kratko, otvorena afera koju srbijanska strana tvrdi da je otkrila jednu mrežu u kojoj su zapravo uključeni hrvatski obavještajci koji bi zapravo trebali prikupljati podatke o Srbiji i sigurnosnom stanju u Srbiji. Zašto je u ovom trenutku ta afera otvorena i na čemu se uopće temelji? Pa mislim da nije to tako tragično da bi bilo smiješno ili kako, i da nije smiješno bilo bi tragično kako god hoćete. Naime, ova afera, ja bih uvjetno nazvao afera, ona je rezultat onoga što se događa u Srbiji i ona je zapravo jedna poruka na unutrašnjem političkom planu u Srbiji. Naime, Vučića u posljednje vrijeme stižu razne afere, od lažnog doktorata, mislim, ministra financija, pa afera Krušik gdje je uključen otac njegovog ministra unutarnjih poslova, pa onda kompromitacija obavještajna ruskih pripadnika ruske obavještajne službe GRU-a u Beogradu, gdje je utvrđeno i potvrđeno da se radi o klasičnom obavještajnom odnosu između pripadnika ruske službe i srpskog građanina, što je i BIA potvrdila i Vučić potvrdio, gdje je rečeno da nisu samo ruske službe i neke službe drugih zemalja, nego da su posebno agresivne službe Hrvatske i Albanije, a poslije to Vučić proširio i na bugarsku službu i na službu Sjeverne Makedonije. I tada je Vučić najavio da će vrlo brzo Srbija odgovoriti na način koji je takav kakav je, da će spriječiti agresivno djelovanje stranih službi na svom teritoriju. I onda ide ova prijava BIA protiv Nikole Kajkića, hrvatskog policajca, i navodnog njegovog suradnika Letića, koji je inače u srpskom zatvoru. Letić je u zatvoru radi krijumčarenja, mislim, 300-400 kila kokaina, uhićen u suradnji srpske policije, hrvatske policije, češke policije i još nekih drugih zemalja. Prema tome, to je samo ono što je Vučić želio svojim glasačima u Srbiji reći, je, dogodilo se to i to, ali Srbija ima odgovor na to. Međutim, osim te poruke na unutarnjem planu, prijavljivanje Kajkića, koji je bio inače već i zajedno sa gospođom koja je predsjednica branitelja, mislim, zagrebačkih branitelja Vukovara, on je bio uhićen u Srbiji, bio je ispitivan u Srbiji i on je pušten. I nakon toga je protiv njega podnesena kaznena prijava. Mislim da je ta kaznena prijava i sve što se događa, da je to i poruka na unutrašnjem planu u Srbiji. Međutim, ono što mene više brine, a to je poruka da zapravo Srbija ne želi da se dosije Vukovara da bude dalje otvoren, ne želi dati iz svojih arhiva podatke koji bi ukazivali gdje su naši likvidirani, zapravo brutalno likvidirani branitelji, civili i ranjenici. Ne želi procesuirati ratne zločince koji su još uvijek na njihovom teritoriju slobodni, ali jedna poruka i građanima Srbije, ali interesantno i građanima srpske nacionalnosti Hrvatske, onaj ko bude surađivao sa hrvatskim vlastima, bit će proglašen za špijunom. To je zanimljivo jer, dakle, Nikola Kajkić bio je, istina, sada suspendiran policijski istražitelj za ratne zločine. Ono što je činjenica da mnoge obitelji pokušavaju na bilo koji način, pa na način privatnih poznanstava, saznati bilo koji detalj oko sudbine svojih nestalih. Što se zapravo u tom segmentu događa i na koji će način zapravo odnosi dviju zemalja u tom smislu? Mislim da Hrvatska tu ne smije i ne može i ne smije dopustiti da se to pitanje zanemari i stavi pod tepih. Hrvatska mora inzistirati
i radi žrtava i radi njihovog spokoja da se pronađe te masovne grobnice, da se pronađu posljedna ta počivališta naših ubijenih branitelja, civila i ranjenika i da se, ono što je bitno, da Srbija na svom teritoriju napravi progon ratnih zločinaca koji su sudjelovali u tim zločinima i koji su još uvijek na slobodi u Srbiji. I to je stvar Hrvatske države. To ne može biti stvar pojedinca. Pojedinac može pomoći. O tome je bilo puno riječi ovih dana. Postoji li na službenoj razini uopće suradnja koja bi se bavila tim pitanjem? Pa ja mislim da postoji. Da postoji suradnja na razini kod nas Ministarstva branitelja, Uprave za zatočene i nestale i na razini Srbije, barem je postojala. Na razini Srbije, mislim isto tako, komisija za nestala lica, kako oni tako zovu, i da se tu odvijaju neki razgovori. Međutim, problem u Srbiji, problem što Srbija ne dozvoljava da se otkrije ta istina o Vukovaru, odnosno o našim ljudima koji su pobijeni u Vukovaru. I još je jedna dimenzija, cijela priča završila je u Srbiji na naslovnicima tabloida, pa tako jedan od njih donosi i naslovnicu u kojoj tvrdi da je Luka Modrić najbolji nogometaš na svijetu, jedan od financijera te tajne obavještajne akcije u Beogradu. To zapravo svjedoči koliko daleko odlaze takve konstrukcije koje se stvaraju oko obavještajnog miljea. Ma mislim da su takve izjave koje ili napisi koje uopće je bespotrebno i kontraproduktivno komentirati. To nema se šta komentirati. To su, oprostite na izrazu, to su najobičnije gluposti. Naime, onaj ko poznaje obavještajni rad, onaj ko poznaje što znači biti obavještajac, što znači obavještajno raditi u stranim zemljama, apsolutno ne može naći nikakvu poveznicu između Kajkića i njegovog navodnog obavještajnog rada i pravog obavještajnog rada. To nije spojivo. I međutim, poznato je da u Srbiji je s jedne strane vlada cenzura, od gdje se guše ti slobodni novinari i slobodne novinarske izdavačke kuće. A s druge strane, prorežimski mediji su u velikoj ofanzivi. I kad trebaju naći nekoga protivnika, onda nađu Hrvatsku i hrvatske građane ili hrvatske institucije. Još jedno kratko pitanje za kraj. Ovih dana je otvoreno brojna pitanja oko sigurnosti, sigurnosnog stanja, pitanja naoružavanja. Zanimljivo, predsjednik Srbije izjavljuje da zna u komad vrstu i naoružanje kojeg Hrvatska ima. Ovih se dana govori o novim borbenim zrakoplovima, helikopterima. Koliko je intenzivan taj rad obavještajnih službi, posebno kad je riječ o pitanjima sigurnosti i naoružanja? Pa mislim da je to jedna konstanta i tu bez obzira na nivo političkih odnosa, obavještajni rad je jedna konstanta. Normalno da kad su ti odnosi na jednoj nižoj razini, da onda obavještajni rad je jači, da je prisutniji i da je konkretniji. Mislim da danas problem koliko Hrvatska ima oružja ili koliko Srbija ima oružja, da to nije problem, pošto postoje i ove komisije međusobne koji vrše inspekciju i u oružanim snagama Srbije i Makedonije i Bosne i Hercegovine i Hrvatske, tako da to nije problem. Nije toliko važan obavještajni zadatak. Nešto drugo je važno, a to je koliko je država spremna, koliko je u mogućnosti da financijski to podrži, koliko su ti ljudi, časnici, dočasnici, vojnici obučeni da upravljaju sa tim oružjima i oruđima i kolika je njihova zapravo preciznost i kolike su njihove ukupne mogućnosti. To je bitno. Ovo drugo, da li imamo 100 topova ili 50 tenkova, to je manje važno, ali to se i vidi. To nije nikakav obavještajni podatak, mislim da. I za kraj, ovo područje ponovo postaje temom ili interesom geostrateških velikih sila. Naravno da i ovaj slučaj koji pokazuje da u Srbiji, koja je zapravo saveznička ili prijateljska zemlja, djeluju ruski agenti ili obavještajne strukture, pokazuje zapravo koliko je ovo pitanje ili ovaj geostrateški prostor i dalje zanimljiv i zbog stanja u Bosni i Hercegovini i zbog Kosovu, zapravo pitanja proširenja, pitanja Kosova. Ma gledajte, ja ću se opet vratiti na Srbiju. Dakle, Vučić sjedi na nekoliko stolica. S jedne strane pregovara s Europskom unijom, s druge strane partnerstvo za mir, s Amerikancima.
a onda se drži Rusa. Rusa se mora držati zato što Rusi njemu drže stranu u međunarodno-političkim odnosima, ali mu i opremaju vojsku, bilo da mu nešto prodaju, bilo da mu nešto poklanjaju. Rusi imaju na području Niša imaju jednu bazu koja je navodno baza za izvanredne situacije. Međutim, ono što je interesantno da traže eksteritorijalnost za tu bazu i traže da zaposlenici te baze, Rusi, imaju potpuni diplomatski imunitet sukladno pravilima Bečke konvencije o diplomatskom imunitetu. Dakle, Srbija nije, unatoč proklamiranoj nekoj vojnoj neutralnosti, Srbija nije neutralna s jedne strane. S druge strane, Rusi ne vjeruju Vučiću. I zato je tako jedna ova jaka obavještajna aktivnost na području Srbije, a onda to povlači i druge službe, da i one su aktivne na tom području kako bi to neko nadmetanje obavještajnih službi bilo nekako barem izjednačeno. Dakle, i to je jedna isto tako jedna konstanta, na to se moramo naviknuti i što se prije naviknemo i prije shvatimo, bit će i nama lakše. Zanimljivo, posljednje pitanje na pitanje novinara oko cijele te afere. Vučić je izjavio da će detalje iznijeti sutra, to je dakle danas. Može li zaista srbijanski predsjednik pokazati neke dokumente koji bi nam bilo koji način kompromitirali djelovanje hrvatskih obavještajnih službi ili zajednica u Srbiji? Pa slušajte, Srbi su poznati po tome što su specijalisti za te, kako bi rekli, marifetluke u obavještajnom radu i nije nemoguće da oni toj obavještajnoj kuhinji i naprave neke od tih dokumenata i naprave nešto što bi možda srpsku javnost zadovoljilo i pokazalo navodno agresivno djelovanje hrvatske službe u Srbiji. Mislim da je to moguće, ali pitanje je koliko je to relevantno i koliko je to istinito. Gospodine Letica, hvala vam na ovoj analizi. Bio je ovo Ante Letica iz Instituta za istraživanje hibridnih sukoba. Pratit ćemo i dalje detalje ove priče. Hvala vam što ste bili s nama.